West Bromwich Albion osnovan je 1878. dakle prije 141 godinu. Navijači VBA imaju 30 podružnica širom UK-a, ali i u Irskoj, Malti, Indiji, Tajlandu i Australiji. Himna kluba je Gospodin je pastir moj, a navijači zadnju gostujuću utakmicu sezone posjećuju kostimirani, kao 2004. kada su se obukli u Vikinge u čast igrača sezone Islanđana Gardasona. Dragi gledatelji, znate što mi je nevjerojatno? Ja sam prvi puta na stadionu u, dakle, drugoj engleskoj ligi. Zamislite da ovakav stadion ima, ja bih volio, NK Croatia iz Mijavaca, koja igra sad u drugoj hrvatskoj ligi, ili Hrvatski Dragovac. Pa pazite koji je to stadion, čovječ. A ovo je druga liga. Dobro, ali ovo je prvoligaški stadion. Znaš, ovo je ipak prvoligaški klub koji je češće, ako ćemo pričati o zadnjih 20 godina ili koliko, ili ne znam, ovo je velik klub u Engleskoj. Koliko imate gledatelja po utakmici? 30.000. Nemo zavrkati. Ja mi da stadion prima ili 29 ili 31, 32, čekaj, nešto tako. Je li moguće je da... sad popunjen jer igramo dobro i uglavnom, a tu postoji i kultura, ne, a tu postoji i kultura dolaženja na utakmice bez obzira i to je ta vrijednost engleskog nogometa. Ajmo onda vidjeti kako izgleda stadion iznutra, gdje stane tih 30.000 gledatelja. Dobar dan, hello. Hello guys, hello, how are you? Hi. Aha, can we come Kukoj. To the... Hello, sir. How are you? Yeah, I'm good. You're good? Hi. Dobar dan, gospodante, poštovanje. This is Deslave. Kak je kipica? I like to take them to pitch. Okay. Yeah, and to the dressing rooms, please. Englezi manje treniraju nego Njemci. Ko manje trenira? Englezi nego Njemci. U biti broj treninga, da sigurno. Englezi manje nego Njemci? Da mi da oni najmanje treniraju. Ko, Englezi? Da. Kako to? A tradicionalno, to je isto dio priče i dio mentaliteta koji je teško promijeniti. Kao nogomet u Engleskoj je intenzivniji, više te troši, tako da se ti, da traži više vremena za regeneraciju između utakmica, a i samim tim sama utakmica je trening koji te puni. I zato su oni tradicionalno čak navikli na dva slobodna dana u tjednu, ako je utakmica subotu. I tu je velika borba između trenera evropskih ili novih engleskih i tog jedne njihove tradicije. Čekaj, dva slobodna dana tokom tjedna za igrače. Tipa najnormalnije ti je u Engleskoj, bez obzira koja je liga. Ako je utakmica subotu. Znači, subota je utakmica, nedjelja je slobodno. Ponedjeljak je trening, utorak je trening, srijeda je slobodno. Četvrtak je trening, petak je trening, subotu je utakmica. To je neki njihov ritam koji se nama, Evropljanima, recimo, ne sviđa. Zašto? Pa mora ono u srijedu ići platiti računa u poštu, znaš ono? Ne, govorim, onda je u akcija, u Konzumu neka ili u Lidu, ili loše, Paru, Šparu uvijek akcije. To nije loše, ali pogotovo za igrače koji ne igraju, koji nemaju minutažu stalno, to znači da ti on ne igra u subotu, koji je na klupi ili u subotu, subota mu je slobodna, nedjelja mu je slobodna, srijeda mu je slobodna i ova subota mu je slobodna. To je 4 od 8 dana je on u biti ne trenira. To on može na početku par kola odigra na svježinu kada ga trebaš, ali dugoročno treba trenirati. Kao što treba raditi, tako treba i trenirati. Dakle, dragi gledatelji, pravi nogometni stadion. Ne znam kako se vama čini u oku kamere, ali evo ja kad sam ovdje ušao, to je to. Neki dan sam vidio Manchester City u stadion, ne znaš jesi na stadion olimpijskih igara ili ne znam čega. Šta ti kažeš? To je taj stadion i to je ono o čemu smo pričali malo prije. To je ta nogometna esencija. To je trava, to je miris trave, to je... Nogomet nije za elitu. Nogomet je sport za prosječne ljude. Što se tiče gledatelja, nije ovo, nije polo. Nije to golf, to je nogomet. I on bi trebao biti dostupan svima. Takvi bi, po mom mišljenju, trebali biti stadioni i oni navijači, istinski navijači, uvijek će odabrati ovaj stadion nego od City-a taj, recimo. Ili nego novi Schalke-ov ili West Ham-ov ili novi u Rumunjskoj ili bilo gdje. Ovo je, to je to. Aston Villa, kako je tamo bilo? Aston Villa je isto stadion. Evo, sinoć smo mi Leeds, izgubili smo 1-0. To je davljenje.
To je davljenje i agresivno, ali... Šta znači davljenje? To je gušt. Oni su na sucu, oni su na tobi... Okay. A, neće ga, znači sudac je ovdje, a tu je... Ona nije tu, to se tako kaže, ali oni utječu na igru. Jer igrači i tako gube dodir s navijačima, i tako i tako. Dakle, oni su više onako... Odvojen si malo. Više se ni ne izlazi na ista mjesta. Dakle, prije to bilo... Čekaj, ti si nekad koji igrači izlazio na mjesta gdje su navijači izlazili? Pa neko gdje izlaziš. Šta? U nas je to... Manje više još tako. Danas je to, prije nije bilo u klubovima VIP sekcija ili nije bilo to prije. Bar kod nas nije bilo, tako? Svi si bio sa svojom ekipom i svako ti je mogao pričati. Prije to je bilo normalno. Danas je sve to odvojeno, a ovdje si imao još neku blizinu, identitet i... Fali to, meni je ovo stadion idealan. E, nemoj u tren, dobit ćeš 3 godine. Znaš da u Engleskoj nećeš u tren, da dobiš 2-3 godine, 4-5-7. Moramo ići u tren. Ajme, vidi trave. Čekaj, to je umjetna trava ili prava? Prava. Je to prava. Dakle, ljudi, trava, ja ne znam ko to tak sa škaricama, ali trava je centimetar. Da, trava je centimetar. Je. Što nije malo dulje to? Pa da ide lopta brže. A, to isto ti voliš? A volimo to jer imamo takvu ekipu sad. Igraš kući, još pogotovo to, ali u biti je glavna priča što imamo takav tip ekipe da smo više naslonjeni na pas i na naprijed.